Program Comenius odnosi se na potrebe podučavanja i učenja u predškolskom, osnovnoškolskom i srednjoškolskom obrazovanju, te na ustanove i organizacije koje ga provode. Individualna mobilnost učenika namijenjena je srednjoškolskim učenicima starijim od 14 godina. Škola koje sudjeluju u Comenius školskim partnerstvima u okviru koje mogu provesti razdoblje školovanja od 3 do 10 mjeseci u školi partneru iz projekta školskog partnerstva, osim u Cipru, Njemačkoj, Irskoj i Velikoj Britaniji, koje ne sudjeluju u ovoj aktivnosti. Cilj je razviti kod učenika razumijevanje raznolikosti europskih kultura i jezika, te ojačati suradnju između škola sudionica. Rok za prijavu je do 1. prosinca 2011. Više informacija na www.mobilnost.hr.